Na jugoistoku Europe, gdje Alpe polako poniru prema Mediteranu, pozdravljajući prve klance Dinarskog gorja, priroda postaje pitoma i blaga. Zelena prostranstva, na spoju ova dva velebna planinska lanca, privlačila su čovjeka već od prapovijesti. Ali ono što je stvaralo prva naselja u ovom području nisu bile bujne šume, ni plodne livade, već podzemno kristalno bogatstvo koje se slijevalo kroz mezozojske stijene, dajući ovom kraju svježu, čistu i pitku vodu. Kroz svoje tihe rijeke, bistre potoke i svježe izvore, koji su proticali kroz prošlost ovog podneblja, voda je utabala tokove sadašnjosti područja Bele krajine, Pokuplja i Žumberka. Ovo međunarodno područje na jugoistoku Slovenije i sjeverozapadu Hrvatske istovremeno dijeli i povezuje rijeka Kupa. Od Bele krajine u Sloveniji preko Žumberačkog gorja pa sve do Pokuplja u Hrvatskoj, područje Misterion upravo zahvaljujući vodi buja životom. U srcu Bele krajine, park prirode Lahinja predivna je lokacija za odmor. Pored šetnje uz obale rijeke i pecanja, tu možete doživjeti Lahinju iz kanua i proveslati uz stari mlin i crkvicu svih svetaca s otvorenim zvonikom na preslicu. I dok Lahinja tiho teče prema Kupi, otkriva se još jedna rijeka koja privlači našu pažnju. U okolici Semića, među šumovitim brežuljcima i livadama ukrašenim krškim kamenom, čuje se glasan šum vode. Napokon razotkriven, izvor rijeke Krupe ostavlja bez daha. Čarolija koja vlada na ovom mjestu je raskošna simfonija lepeta krila ptica i vretenaca i šuma krošanja u harmoniji s vodopadom Krupe. Nešto sjevernije od izvora Krupe, zahvaljujući prirodnom bogatstvu krša, ruralni kraj općine Semić razvijao se u blagodatima brojnih izvora i šumskih potoka. Iznad doline potoka Črmošnjičica, pod krškom visoravni Kočevskoga roga, skriva se šumski dragulj Semića, divlji potok. A njegova bistra voda dom je Raka Koščaka. Na ovom području dubok trag ostavili su Kočevari. O njihovoj povijesti svjedoče i ruševine starog i novog tabora, te brojni očuvani kočevarski izvori na širem području divljeg potoka. Na gotovo svakom koraku kroz Semić žubore potoci i izvori. Sunčaju se jezerca, a izvor Bajer u Rožnom dolu pozdravlja prolaznike s lopočima u cvatu. U obližnjoj općini Metlika ribiči će pronaći ribnjak Prilozje, koji obiluje ribom i stanište je brojnim ugroženim močvarnim vrstama. Uz ribnjak gosti mogu uživati uz šetnicu ovog mirnog i romantičnog okruženja ili se uputiti malo dalje, do zračne luke Prilozje, gdje se organiziraju panoramske vožnje avionom i skokovi padobranom. Tek nekoliko kilometara dalje, Krupa i Lahinja slijevaju se u najveći vodeni tok područja, rijeku Kupu. Ispod starog grada uređena je poučna staza kod izvora Obrh. U sklopu staze je i najduža krška špilja Bele krajine, Zdenc i njezin potok Vidovec. Nekoliko riječnih milja uz njezin tok, Kupa postaje pravi zeleni resort, gdje se ljepote rijeke mogu doživjeti i neposredno, i to iz kupaćeg kostima. Za daljni put zagrnite se u nešto toplije, jer preko Kupe penjemo se sve do Žumberačkog gorja. Ovaj planinski masiv pravi je botanički vrt, zahvaljujući bogatstvu šumskih potoka, koje marljivo prikuplja kupčina. Ova kanjonska rijeka slijeva se niz 40 metara dug Sopotski slap. Nešto dalje pridružit će joj se i skroviti slap Brisalo. Mirnim tokom Kupa uplovljava u općinu Kamanje.
neobičan crtež na grbu općine simbol je duboke i trajne povezanosti rijeke i čovjeka. Upravo taj simbol vodi nas u tajnoviti prirodni muzej rijeke Kupe. Špilja Vrlovka važan je geomorfološki fenomen i spomenik prirode. Ovaj speleološki objekt, dugačak 315 metara, ispunjen je sigama od impresivnih stropnih stalaktita do kompleksnih stalagmita na špiljskom tlu. Osim siga, Vrlovka je i stalni dom nekoliko vrsta šišmiša. Ali pored svojih prirodnih ljepota, špilja je poznata i kao arheološko nalazište. Brojni nalazi ukazuju da su ljudi štovali ovaj riječni hram puno ranije od suvremenih arheologa. Ali koliko ranije, otkrio je najneobičniji nalaz u špilji. Mala zemljana bočica iz kasnog kamenog doba pripadala je drevnim lasinskim i lenđelskim kulturama, koje su za prva naselja odabrale upravo rijeku Kupu. Vrijeme je da i sami doživite tajne ovih voda, koje su svojim tokovima od daleke prošlosti pa sve do danas ispisivale čaroban, romantičan i bezvremeno lijep krajolik područja, Misterion.